pozdrav dragi učenici. U današnjoj lekciji govorimo o dvijema glasovnim promjenama, sibilarizaciji i palatalizaciji. Naučit ćemo pravila ovim dvijema glasovnim promjenama te istaknuti primjere u kojima pronalazimo sibilarizaciju i palatalizaciju. Sibilarizacija je glasovna promjena u kojoj se glasovi k, g, h ispred glasa i zamjenjuju glasovima c, z, s. Glas K sibilarizacijom zamjenjujemo glasom C. Evo primjera. Vuk je imenica u nominativu jednine. Nominativ množine ove imenice glasi vuci. Glas K ispred glasa I, dakle nastavka u nominativu množine, zamijenili smo glasom C. Provedena je sibilarizacija. Imenica bajka u nominativu je, u jednini. Dativ te imenice glasi bajci. Dakle, glas K ispred glasa I zamijenili smo glasom C. Reci, primjer je glagola u imperativu, u drugoj osobi jednine. Infinitiv toga glagola glasi reći. Nekada je taj glagol imao infinitivni nastavak ti i glasio je rekti. Od glasa k u osnovi ovoga glagola Nastao je glas C, dakle sibilarizacijom je glas K zamjenjen glasom C ispred I u obliku imperativa. Glas G sibilarizacijom zamjenjujemo glasom Z. Bubreg, nominativ jednine, bubrezi, nominativ množine. Glas G ispred glasa I zamijenili smo glasom Z, dakle provedena je sibilarizacija. Noga je imenica u nominativu jednine. Dativ te imenice glasi nozi. Glas G ispred glasa I zamijenili smo glasom Z. Lezi primjer je glagola u imperativu, u drugoj osobi jednine. Infinitiv toga glagola glasi leći. Nekada je taj infinitiv imao nastavak ti i glasio je legti. Od glasa g u osnovi toga glagola nastao je glas z, odnosno došlo je do zamjene glasa g glasom z ispred i u imperativu provedena je sibilarizacija. Glas H sibilarizacijom zamjenjujemo glasom S. Zapuh u nominativu jednine zapusi u nominativu množine. H smo zamijenili glasom S ispred I. Svrha je imenica u nominativu jednine. Dativ te imenice glasi svrsi. Glas H zamijenili smo glasom S ispred glasa I. Dakle, provedena je sibilarizacija. Postoje neka odstupanja od navedenih pravila, kada se KGH ispred I ne zamjenjuju glasovima CZS. Sibilarizaciju u dativu i lokativu jednine ne provode. Neke imenice ženskog roda koje završavaju na K i G, na primjer, duga, dugi, vaga, vagi, lutka, lutki, igračka, igrački, spletka, spletki. Također, sibilarizaciju u dativu i lokativu jednine ne provode Imenice kojima označavamo osobno ime a završavaju na K. Branka, Branki, Dubravka, Dubravki, Ivanka, Ivanki, Luka, Luki. u datevu i lokativu ne provode imenice kojima označavamo stanovnice mjesta i država: Zadranka, Zadranki, Vukovarka, Vukovarki, Norvežanka, Norvežanki. Prelazimo na palatalizaciju. Palatalizacija je glasovna promjena u kojoj se glasovi KGH te glasovi C, Z, ispred glasa E, ponekad i I, zamjenjuju glasovima Č, Ž, Š. Evo primjera. Glas K zamijenit ćemo glasom Č. Dječak je imenica u nominativu jednine. Vokativ te imenice glasi dječače. Glas K ispred glasa E zamijenili smo glasom Č. Dakle, provedena je palatalizacija. Pečem je oblik glagola u prezentu. Nastaje od infinitiva peći. Ovaj infinitiv nekada je imao infinitivni nastavak ti i glasio je pekti. Od glasa k u osnovi riječi dobili smo glas č, dakle provedena je palatalizacija, ispred nastavka m u prezentu. Aurist glagola reći u prvoj osobi jednine glasi rekoh, ja rekoh. U drugoj i trećoj osobi jednine glasi reče. Glas K zamijenili smo glasom Č ispred nastavka E. Provedena je palatalizacija. Ručica je umanjenica imenice ruka. Glas K iz imenice ruka zamijenili smo glasom Č u manjenici ručica ispred glasa I. Dakle, provedena je palatalizacija. Junačina je uvećanica nastala od imenice junak. Glas k iz imenice junak zamijenili smo glasom č u večanici ispred glasa i. Dakle proveli smo palatalizaciju. Glas g palatalizacijom zamjenjujemo glasom ž. Bog je imenica u nominativu jednine. Bože je imenica u vokativu jednine. G smo zamijenili glasom ž ispred e. Aurist glagola dići u prvoj osobi jednine glasi digoh. U drugoj i trećoj osobi glasi diže. Glas G zamijenili smo glasom Ž ispred E, dakle proveli smo palatalizaciju. Knjižica je umanjenica imenice knjiga. Glas G iz imenice knjiga u obliku knjižica zamijenili smo glasom Ž ispred glasa I, dakle proveli smo palatalizaciju. H zamijenjujemo glasom Š. Imenica duh u nominativu je jednine. Duše je oblik za vokativ. Glas H zamijenili smo glasom Š ispred E. Mušica je umanjenica imenice muha. Glas H iz imenice muha zamijenili smo glasom Š ispred I u obliku umanjenice. Glas C Zamjenjujemo glasom Č. Stric je imenica u nominativu jednine. Striče je vokativ jednine ove imenice. Glas C zamijenili smo glasom Č ispred E, dakle proveli smo palatalizaciju. Ptičica je umanjenica imenice ptica. Glas C iz oblika ptica zamijenili smo glasom Č ispred I. Kraljičin posvojen je pridjev nastao od imenice kraljica. Od glasa C u obliku kraljica palatalizacijom smo dobili glas Č ispred I u obliku kraljičin. Dakle, proveli smo palatalizaciju. I dolazimo do posljednjeg primjera palatalizacije. Glas Z zamjenjujemo glasom Ž. Knez je imenica u nominativu jednine. U vokativu ova imenica glasi kneže. Primjećujemo da smo glas Z zamijenili glasom Ž ispred E. Dakle, proveli smo palatalizaciju. Ponovimo još jednom na kraju. Sibilarizacija je glasovna promjena u kojoj se glasovi KGH ispred glasa I zamjenjuju glasovima C, Z i S. Ovu glasovnu promjenu često provodimo u nominativu množine te dativu jednine i u oblicima imperativa. Palatalizacija je glasovna promjena u kojoj se glasovi KGH te C i Z ispred glasa E i I zamjenjuju glasovima Č ž, š. Palatalizacija je česta u oblicima vokativa, u prezentu glagola, u tvorbi umanjenica, uvećanica te posvojnih pridjeva. Imajući na umu što ste naučili u današnjoj lekciji, pokušajte riješiti sljedeći zadatak.